Doista sam zahvalan našem povjerenstvu za mlade i povjereniku Časnom Marijanu i osobito Marini Legi iz Petrinje koji su najviše i do sada se uključili i žrtvovali za organizaciju Mladifesta u našoj Sisačkoj biskupiji. Tako da je to lijepa vijest da i ove godine od 30. lipnja do 2. srpnja Sisačka biskupija ugošćuje mlade iz čitave Hrvatske i Bosne i Hercegovine i odakle god nam došli naši mladi, ali evo kao što ste rekli, svi koji to žele pozvani su na susrete molitve, meditacije, kateheza, slavljenja svetih misa, koncerte duhovne glazbe, euharistijska klanjanja, priliku za svete sakramente, osobito ispovijed. Evo, to je jedno lijepo iskustvo koje se prenijelo iz puno većeg i već dugotrajnijeg događaja Mladifesta iz Međugorja i vjerujem da mnogima je to donijelo mnogo dobrih duhovnih plodova, posebno radosti i mira u duši, pa stvarno pozivam sve mlade koji se dvoume da dođu, bit ćemo dobri domaćini, sve ćemo učiniti da se dobro osjećaju, da imaju gdje ako treba i prespavati, što pojesti i popiti i da budu zadovoljni, a da prije svega dožive taj susret s Bogom i susret s braćom u jednom lijepom zajedništvu.